U Briselu je naša Arduana Pribinja. Arduana, dakle, kao što smo mogli vidjeti na snimci, sastanku nazoči čelnica Europske središnje banke, Christine Lagarde. Što se sad još očekuje od ove rasprave u Briselu, koja je fokusirana sada na ekonomiju? 8,1% inflacija u eurozoni, najavljuje se jako teška zima, pogotovo što se tiče energenata. Jesu li pripremljene neke posebne preporuke zemljama članicama? Dakle, Saša, danas se raspravlja tako o teškim ekonomskim pitanjima, o perspektivi koja u tom kontekstu čeka Evropsku uniju. U tom kontekstu Pascal Donahue, predsjednik eurozone, je kazao kako svi pokazatelji govore kako će troškovi života nastaviti rasti, kako će inflacija ostati problem Evropske unije ne samo do kraja ove godine, nego će se protezati i u narednoj godini i kako to predstavlja ogroman izazov za sve zemlje pojedinačno i za njihove centralne banke. Sada Evropska unija treba da spremi adekvatan odgovor na tu globalnu ekonomsku krizu s jedne strane, a s druge strane da se pripremi i za prve konkretne posljedice svoje odluke uvođenja sankcija Rusiji. To je ono što si malo čas spomenuo. I praktično naplata tih odluka na koju je Brisel spreman i toga je bio svjestan kada je donosio sankcije, ih čeka naredne godine. Zbog toga oni rade sada ovdje na pripremi jednog finansijskog paketa za finansijski sektor, za zemlje Evropske unije, kako bi se taj udar na ekonomiju na neki način amortizirao. Dakle, teške teme na stolu, ne očekujemo da se one definiraju do kraja na ovom samitu. Ovo je tema o kojoj će se još govoriti među zemljama članicama Evropske unije. Dobra vijest za Hrvatsku, kao što si kazao, sa ovog samita. Oni će dobiti zeleno svjetlo za ulazak u eurozonu i Andrej Plenković, hrvatski premijer, je kazao kako time njegova vlada ispunjava jedan od strateških planova i podsjetio kako je još u prvom mandatu izrađen strateški plan za ulazak u eurozonu, kako je današnja odluka vijeća potvrda da je taj plan bio dobar i da ga je njegova vlada adekvatno i kako treba privela kraju. Praktično od ulaska u eurozonu dijeli ih još nekoliko tehničkih pitanja i odluka ministarskog vijeća. Naime, ministri financija narednog mjeseca trebaju donijeti niz odluka za tri zakonska rješenja, što je praktično također usaglašena stvar i Evropsko vijeće na ovom samitu im daje preporuku da daju zeleno svjetlo i po pitanju tih zakonskih akata kako bi Hrvatska od prvog dana naredne godine mogla početi koristiti euro. Hrvatska se sada nada i konkretnim ekonomskim pokazateljima u plusu nakon ove odluke. Dugoročno oni očekuju i da padnu kamatne stope, očekuju više stranih investicija. Treba imati na umu da je oko 50% zajmova Hrvatske u euru. Kaže hrvatski premijer da više od 70% turista dolazi upravo iz eurozone, a da 2/3 trgovinske razmjene oni imaju sa zemljama eurozone. U tom kontekstu sada se očekuju velike olakšice za hrvatsku ekonomiju koja dugoročno može računati na oporavak i rast zahvaljujući ovim naporima hrvatske vlade. Uglavnom, teške teme su pred čelnicima Europske unije. Iz Brisela, Arduana Pribinja, hvala ti puno na javljanju.